Danas smo ovdje u Krapini zajedno sa predsjednikom uprave HŽ infrastrukture gospodinom Kršićem i upravom i naravno sa prisustvom gradonačelnika Krapine na, kao što znate, na kolodvoru u Krapini, jer budući da se dionica željezničke pruge od Krapine prema Zaboku obnavlja, radovi idu u svome kraju, ukupno dionice duljine 16 km, toliko je 16 milijuna eura, i radovi bi trebali biti gotovi s 31.8. znači u 9. mjesecu će početi prometovati vlakovi, budući da čitavo vrijeme dok su se izvodili radovi nisu vlakovi prometovali, i onda će se naravno na novu prugu koja je napravljena Zabok Zaprešić nadovezivati vlakovi ovdje iz Krapine i skratit ćemo vrijeme putovanja ljudima ovdje obnovom ove pruge iz Krapine prema Zagrebu. Što se tiče možda, budući da je riječ o željeznici, isto tako je HŽ infrastruktura, kad govorimo o Krapini, raspisala natječaj za obnovu Krapinskog kolodvora. To je poseban postupak, javni natječaj je u tijeku, tako da evo, nakon i rekonstrukcije pruge će se obnoviti i zgrada kolodvora ovdje u Krapini. Kada govorim o obnovi željezničke infrastrukture, onda stalno to spominjemo da je sada desetljeće ulaganja u željeznicu, da su nam na raspolaganju velika sredstva iz europskih fondova, najviše iz europskih fondova, i sva ulaganja u prometnu infrastrukturu, budući da smo i završili uglavnom autocestovnu i cestovnu, pomorsku, zračnu, govorimo o zračnim lukama, tu infrastrukturu.